ono što mogu reći sa svoje strane je da svakako spremnost zemalja članica za dalje proširenje, uključujući samim time Bosnu i Hercegovinu, svakako jeste i rezultat višemjenjivih geopolitičkih prilika kojima smo svjedočili u proteklim mjesecima i godinama. Ono što mogu sa svoje strane također ponoviti su poruke koje su uputili nizozemski premijer Rutte i nizozemski premijer Plenković prilikom posjete Bosne i Hercegovine zajedno sa predsjednicom komisije Ursula von der Leyen, a to je da je ovaj cijeli proces zapravo jedna dvosmjerna ulica. Dakle, u ovom trenutku je moguće da se dobije zeleno svjetlo. Međutim, što više mjera se realizira, što se više zakona usvoji iz 14 ključnih prioriteta, to će Bosna i Hercegovina biti bolje pozicionirana i bolji stok buduće diskusije o otvaranju pregovora. Bez usvajanja ova dva zakona, mislim da bi bilo jako teško do toga da se dođe. Naravno, detaljno će se pratiti i ocjenjivati diskusiju šta je do sada urađeno u Bosni i Hercegovini, a bilo je pozitivnih pomaka, bilo je pozitivnih mjera, uključuju pogotovo periodu prošle godine, ljetnom periodu kada su usvojene izmjene i dopune zakona o VSTV-u, zakon o slobodi pristupa informacijama, evo sada smo imali otvaranje pregovora sa Frontexom, tako sve svakako pozitivne stvari, međutim, nadam se evo da ćemo vidjeti realizaciju ovih ostalih uslova, uključujući usvajanje zakona o sudovima i sukobu interesa koji su u skladu sa međunarodnim standardima i mislim da ćete time imati dobru polaznost.